Dragi gledatelji, dobrodošli na podcast Estetika, Beauty and Science. Prhut je stanje kože koje je teško prekriti, te taj problem zahvaća otprilike 50% populacije diljem svijeta. Doktorica Maja Kovačević, specijalistica dermatovenerologije, objasnit će nam kako razlikovati prhut u odnosu na seborojični dermatitis lasišta. Doktorice, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Možemo, molim vas, na početku objasniti našim gledateljima što je zapravo prhut? Prhut je jedan vrlo česti dermatološki problem s kojim se svakodnevno susrećemo, a u stvari liječi o pojačanom ljuštenju vlasišta koji se manifestira pojavom sitnih ljuskica prašinastog izgleda u području vlasišta. Ono što je značajno za reći je da je to proces koji je ograničen samo na vlasište i da nema upale i javlja se otprilike nekakvih 50% odrasle populacije diljem svijeta. Koja je razlika između masne prhuti, odnosno seborojičnog dermatitisa i suhe prhuti? Pa suha prhut se manifestira pojavom sitnih bjelkastih prašinastih ljuskica na koži vlasišta koje su vrlo često se znaju spustiti i na kožu ramena. Najčešće ih vidimo, odnosno na rubove tamnih sakoa, pa znaju često nam izgledati pacijenti kao da ih je neko posuo snijegom. Dok je kod seboreje su u stvari te ljuskice masne, žučkaste, one su prijemšljivije, znači više se drže za kožu vlasišta i za samu kosu. Oko njih se nalazi crvenilo i također je prisutan značajan osjećaj svrbeža. Ono što bih svakako htjela naglasiti da i prhut i seborojični dermatitis se smatraju u stvari da su to jedan spektar jednog te istog stanja, samo što je to, znači prhut je puno, puno jedan blaži oblik. Seborojični dermatitis možemo svrstati, to jest moramo u ozbiljni oblik prhuta. Kako se dijagnosticira? Pa on se dijagnosticira na temelju karakteristične kliničke i trihoskopske slike. I u stvari ono što je značajno kod njega za naglasiti da on zahvaća i ostala područja. Dakle, to su takozvana seborojična područja, odnosno područja na kojima su guste žljezde lojnice. Primjerice, to je znači osim vlasišta imamo rub vlasišta, takozvana korona seborojka, zatim područje između obrva, područje kod nazolabijalnih brazdi, dakle u samom uhu i iza uha, pa kako se spuštamo dalje po tijelu je to područje prsišta, područje aksila, dakle pazuha, područje između lopatica, područje pupka i prepona. A koga najviše zahvaća, to jest pogađa? Pa ovako, seborojični dermatitis procjenjuje se da zahvaća otprilike 3 do 5% populacije diljem svijeta, a najčešće se javlja u tri dobne skupine. To su prva tri mjeseca života, zatim u nekoj dobi puberteta, te od 30. do 60. godine života. I također je seborojični dermatitis češći kod imunosuprimiranih bolesnika, dakle bolesnika koji boluju od HIV, odnosno AIDS bolesti, i također kod imunosuprimiranih u smislu nakon operacije nekih malignih tumora pa su pod kemoterapijom ili recimo nakon transplantacije organa. Kako ga liječimo? Seborojični dermatitis liječimo lokalnom i sistemskom terapijom. U principu u svakodnevnoj praksi uglavnom pribjegavamo lokalnoj terapiji jer jednostavno taj opseg kožnih promjena nije tako jak da bismo se odlučili za peroralnim liječenjem. A u stvari ga liječimo kombinacijom protuupalnih i antimikotskih preparata, te također preparata koji imaju keratolitičko djelovanje. Simptomi seborojičnog dermatitisa znaju biti vrlo neugodni i znaju u stvari narušiti kvalitetu života. Koji su to simptomi? Pa ovako, kao što smo već prethodno naglasili, dakle, seborojični dermatitis ne zahvaća samo vlasište, što je u odnosu na prhut, nego zahvaća i ostala seborojična područja kože. Tako da se nama najčešće u svakodnevnom radu pacijenti obraćaju sa simptomima intenzivnog crvenila, osjećaja svrbeža i ljuskanja koje nije ograničeno samo na vlasište, nego je također prisutno u području između obrva, nazolabijalno, znači to je nešto što najčešće vidimo, kažem, također se mogu javiti ti simptomi na ostalim seborojičnim područjima. Međutim, veliki je problem zato što su ljudi često izloženi stigmatizaciji i pogotovo u današnjem svijetu gdje je dosta sve fokusirano na ovaj vanjski izgled, ljudima to stvarno zna stvarati veliku i socijalnu stigmatizaciju, čak do neke mjere da izbjegavaju društvene kontakte. Na što bi trebali obratiti pozornost prilikom odabira proizvoda? Pa ovako, ja bih svakako savjetovala pacijentima, dakle, da u akutnoj inicijalnoj fazi ili ako im je novodijagnosticiran seborojični dermatitis, se obrate dermatologu. Zato što ako je riječ o nekom ozbiljnom stanju, ozbiljnom
stanju koje se trenutno događa na koži i vlasništu, samo dermatokozmetski preparati neće polučiti adekvatan rezultat, te je potrebna adekvatna lokalna terapija. Ako se pacijenti već odlučuju za dermokozmetske preparate, ono što im mi preporučujemo je definitivno kombinacija, odnosno su preparati koji u sebi imaju aktivne supstance koje su usmjerene dakle, antifungalno, antiupalno i keratolitički, kako bi se razgradile ljuskice koje se nalaze na površini kože. Često je pitanje koliko puta tjedno bi se trebala prati kosa onda u tim slučajevima. U akutnim slučajevima 2-3 puta tjedno. Uh-huh. I to se znači preporučuje sad ovisno o proizvodima, nekakav medijan bih ja rekla jedno mjesec dana cca, znači od nekih 2-6 tjedana sa specijalnim preparatima. Ali ono što je jako bitno za naglasiti da je seborojični dermatitis jedna kronična bolest koja ima svoje faze pogoršanja i poboljšanja. Tako da definitivno i u fazama kad je sve okej na vlasištu, odnosno na koži lica, mi često dajemo tu takozvanu proaktivnu terapiju. Dakle, ako je riječ o seborojičnom dermatitisu vlasišta, bar recimo jednom tjedno preporučimo našim pacijentima da peru sa specijalnim šamponima, dakle koji su prilagođeni toj problematici, a ostala pranja mogu biti nekakvi blagi šamponi koji njeguju vlasište. To znači da bi u stvari trebali cijelo vrijeme koristiti specijalizirane šampone? Da, samo ovisno o učestalosti primjene. Dakle, ako je akutna faza, ta bi primjena trebala biti češća, dok u fazama održavanja bi trebala biti rjeđa, ali da, ne bi u stvari trebali izbaciti taj proizvod sa svojih polica. Često nam pacijenti imaju određenu skepsu, kao opet to je kao medicinski šampon, da li će on zaista oprati moju kosu ili samo djeluje na vlasište, ali danas su nam, hvala Bogu, stvarno dostupne odlične formulacije koje djeluju, za koje u stvari pacijenti imaju osjećaj da im je kosa čista, dakle koje se i pjene, ono nekad davno smo imali skroz drugačije ove formulacije koje se nisu tako pjenile, pa bi onda pacijenti, osim što bi oprali sa šamponom za seboreu, bi onda još oprali s nekim kao da mi malo miriši. Ne, sad stvarno nema potrebe za tim. A postoje li možda još neke životne, to je svakodnevne navike koje mogu spriječiti stvaranje prhuti? Pa, jedan od glavnih etiopatogenetskih čimbenika koji dovode do pojave prhuti je kolonizacija gljivicom Malassezium furfur. Uh-huh. E sad, stvar je u tome dakle, da je ta gljivica normalan komenzal, znači ona normalno se nalazi na našem organizmu, međutim, pod određenim faktorima se ona povećano stvara i uzrokuje taj disbalans koji dovodi do tih karakterističnih promjena na koži lica, vlasišta i tijela. Definitivno su hormonalne nekakve promjene, dakle stres, loša prehrana, svakodnevno zagađenje, suhi zrak, previše čak šećera u samoj prehrani mogu utjecati na to da se ta gljiva pojačano množi. Tako da, što se tiče tih nekakvih lifestyle navika s kojima bismo mogli mi sami djelovati da se ta prhut smanji, su vrlo slične, vrlo primjenjive, kao što bih ja se usudila reći, za neko generalno opće dobro stanje organizma. Tako da nemamo nekakve specijalne preporuke, ali ako je moguće izbjegavanje takvih nekakvih čimbenika koje smo sad naveli, koji dovode do njezine proliferacije, to bi definitivno bilo poželjno. U prilogu pogledajte kako Ducrey Calual DS Tretman šampon djeluje u borbi protiv prhuti. Seborojični dermatitis je relativno česta bolest vlasišta i kože i uglavnom pogađa odrasle osobe u dobi od 20 do 50 godina. Ispitivanja pokazuju da 2 do 5% ukupnog stanovništva boluje od seborojičnog dermatitisa i zato ću vam danas predstaviti proizvod po imenu Calual DS koji se iznimno učinkovito bori protiv tvrdokorne prhuti, odnosno protiv teških oblika prhuti koji su praćeni crvenilom i nadražajem vlasišta i intenzivnim svrbežom. Što Calual DS šampon čini toliko učinkovitim? Prije svega tu bih navela djelatne tvari, odnosno antifungalnu kombinaciju ciklopiroksolamina i piroktonolamina koji sprječavaju razmnožavanje gljivice Malassezia. Tu je i beta-gliceretična kiselina koja ima značajno protuupalno djelovanje i smanjuje crvenilo i nadražaj vlasišta, te keloamid koji je keratolitik, odnosno tvar koja u značajnoj mjeri uklanja ljuskice i prhut s vlasišta. Za najbolje rezultate Calual DS šampona iznimno je bitno slijediti pravila način uporabe, što znači u fazi intenzivnog tretmana kada na vlasištu vidimo pojavu prhuti, crvenila i svrbeži, proizvod treba koristiti u razdoblju od 2 tjedna i to 3 puta tjedno i svaki put uz 2 nanošenja, odnosno
Nanesemo proizvod, utrljamo ga u vlasište i isperemo i zatim ponovno nanesemo Kelual DS šampon, utrljamo u vlasište i ostavimo da djeluje 3 minute te isperemo. U fazi održavanja preporučujemo koristiti Kelual DS tretman šampon jednom tjedno kako bi zapravo spriječili ponovnu pojavu prhuti. Kelual DS šampon može se koristiti od 12. godine života, učinkovitost je dermatološki dokazana i može se primijeniti na obojenoj kosi. Također, Kelual DS tretman šampon je biorazgradiv proizvod. I vjerujem da ćete uz pravilnu upotrebu Kelual DS šampona u značajnoj mjeri poboljšati zdravlje vašeg vlasišta i u značajnoj mjeri unaprijediti svakodnevnu kvalitetu života. Srdačan pozdrav! Doktorice, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam puno na pozivu i na ugodnom druženju. Dragi gledatelji, vidimo se u sljedećem podcastu.